Božić se danas slavi uz puno lampica, skupih darova i punih stolova hrane. Mi ćemo vam danas ispričati o tradicijama, hrani i ukrašavanju domova u prošlosti. Prije sve bilo skromnije i bilo se s obitelji, a danas sve je vezano uz novac. Božićna hrana. Nekad se božićna hrana pripremala danima prije. Kolači su bili jednostavni, medenjaci orahnjača makovina. Miris cimeta, meda i vanilije ispunjavao je cijelu kuću. Jelo se ono što se uzgajalo kod kuće, najčešće je to bila juha, pečena piletina ili patka, domaći kruh i kuhano vino. Djeca su se najviše veselila domaćim kolačima i jabukama koje su se čuvale za posebne prilike. Ukrasi su bili ručno izrađeni, najčešće od papira, slame, oraha, vate i drvenih štapića. Nekad se stavljala mahovina ispod bora kao ukras. Bor se kitio na badnjak s jabukama, orasima, bombonima omotanim u šarene papiriće i sušene naranče. Na vrh bora se stavljala zvijezda koju je obitelj sama izradila, izrađena od papira, kartona i folije. Božićne tradicije. Na badnjak se okupljala cijela obitelj. Palila se svijeća, pjevale su se božićne pjesme, Tiha noć i Veseli se Mario. Čitala se kratka molitva. Darovi su bili skromni ili ručno izrađeni. Djeca su išla posjećivati druge kuće i pjevati božićne pjesme. Za uzvrat su dobivali orahe, bombone ili jabuke. Ispod stola se stavljala slama, gdje bi se djeca valjala. Božić je bio skroman, pun topline, zajedništva i obiteljskog veselja. Danas neki to i dalje poštuju, ali većina se ljudi danas vesele poklonima i slavlju, a malo ljudi se veseli rođenju Isusa.